Poštovani navijači Dinama sa sjeverne tribine Maksimirskog stadiona, molimo vas, nemojte upotrebljavati pirotehniku. Hvala vam na razumijevanju. A poštovani gledatelji, slijedi druga izbjena igrača u momčadi Dinama. Igru napušta igrač sa brojem 7, Jerko Lekov, a u igru ulazi s brojem 6, Arjan Ademi. Igra se 59. minuta utakmice. Slijedi prva izmjena igrača u momčadi iz Zagreba. Igru napušta igrač s brojem 28, Lovro Medić. A u igru ulazi igrač s brojem 16, Vesan Abdurrahimi. Igra se 60. minuta.